Evanđelje po Ivanu, 12. poglavlje. 6 dana prije Pase dođe Isus u Betaniju gdje bijaše Lazar, koga je Isus uskrsnuo od mrtvih. Onda mu prirediše večeru. Marta je posluživala, a Lazar bijaše jedan od onih koji su s njime bili za stolom. Tada Marija uzme libru čiste skupocjene nardove pomasti, te pomaza Isusove noge i otari ih svojom kosom. I kuća se ispuni mirisom pomasti. Tada Juda Iskariotski, jedan od njegovih učenika, onaj koji ga imao izdati, rekne: zašto se ta pomast nije prodala za 300 denara, pa se to dalo siromasima? Nije to rekao što mu je bilo stalo do siromaha, nego jer bijaše kradljivac, držao je kesu i odnosio što se u nju stavljalo. A Isus reče: pusti je, neka to izvrši za dan moga ukopa, jer siromahe uvijek imate uzase, ali mene nemate uvijek. Veliko tad mnoštvo Židova dozna da je on ondje, pa dođeše ne samo zbog Isuse, nego i da vide Lazara, koga bijaše uskrsnuo od mrtvih. A glavari se svećenički dogovoriše da je Lazara ubiju, jer su zbog njega mnogi Židovi odlazili i vjerovali u Isusa. Kada je sutradan veliko mnoštvo što dođe na blagdan čulo da Isus dolazi u Jerusalem, uzme palmine grane te mu iziđe u susret. I klicali su: Hosana, blagoslovljen onaj koji dolazi u ime Gospodnje, i kralj Izraelov. Isus nađe magarčića i sjede na njega, kao što je zapisano: ne boji se, kćeri Sionska, gle, kralj tvoj dolazi sjedeći na mladunčetu magaricinu. Njegovi učenici to najprije ne razumješe, tek pošto Isus bio proslavljen, oni se sjetiše da to bijaše o njemu zapisano i da mu baš to učiniše. Svjedočilo je mnoštvo što je s njime bilo kad je Lazara dozvao iz groba i uskrsnuo ga od mrtvih. Stoga mu mnoštvo dođeše u susret, jer su čuli da je i on učinio taj znamen. A farizeji među sobom rekoše: vidite da ništa ne postižete, eno svijet ode za njim. A među onima koji su za blagdane uzišli da se poklone bijahu i neki Grci. Oni priđoše Filipu iz Betsaide Galilejske, te su ga molili: Gospodine, htjeli bismo vidjeti Isusa. Filip ode i rekne to Andriji, Andrej i Filip odu i kažu Isusu, a Isus im odgovori: došao je čas da se proslavi Sin čovječji. Zaista, zaista kažem vam, ako pšenično zrno, kad padne u zemlju, ne umre, ostaje samo, ali ako umre, donosi obilan rod. Ko voli svoj život, izgubit će ga. Ako mrzi svoj život na ovome svijetu, sačuvat će ga za život vječni. Ako mi ko hoće služiti, neka me slijedi. I gdje sam ja, onda će biti i moj služitelj. Ako ko hoće meni služiti, moj će ga Otac poštovati. Duša mi je sada uzdrmana, i šta da rečem? Oče, spasi me od ovoga časa, ali zbog ovoga i dođi u ovaj čas. Oče, proslavi ime svoje. Tada dođe glas neba i proslavio sam i opet ću proslaviti. A mnoštvo što je ondje stajalo i to čulo, govorilo je: zagrmilo je, anđeo mu je zborio, govorili su drugi. Isus odgovori: ne dođe ovaj glas poradi mene, nego poradi vas. Sad je sud ovome svijetu, sada će knez ovoga svijeta biti izbačen. A ja ću, kad budem podignut od zemlje, sve privući k sebi. To je govorio da označi kakvom će on smrću umrijeti. Na to mu mnoštvo odgovori: mi smo iz zakona čuli da Krist ostaje zauvijek. A kako onda ti govoriš da Sin čovječiji treba biti podignut? Ko je taj Sin čovječiji? Tada im Isus reče: još je malo vremena svjetlo među vama. Hodite dok imate svjetlo, da vas ne obuzme tama. A ko u tami hodi, ne zna kamo ide. Dok imate svjetlo, vjerujte u svjetlo da budete sinovi svjetla. To Isus izreče i odete sakri se od njih. Premda je pred njima činio tolika znamenja, nisu vjerovali u njega, da se ispuni riječ proroka Izaije, što reče: Gospode, ko povjerova našoj poruci i kome se otkrije ruka Gospodnja? Stoga i nisu mogli vjerovati, jer Izaija još reče: zaslijepio je oči njihove i otvoreno im srca, da očima ne vide i srcem ne razumiju, te se ne obrate pa izliječe. To reče Izaija, jer vidi njegovu slavu i on njemu prozbori. Pa ipak i mnogi glavari povjerovaše u njega, ali nisu to priznavali zbog farizeja, da ne budu izopćeni sinagoge, jer im je bilo više da slave ljudske nego li da slave Božije. A Isus povika: ko vjeruje u mene, taj ne vjeruje u mene nego u onoga koji me posla. I ko vidi mene, vidi onog koji me posla. Ja, svjetlo, došao sam na svijet, da nijedan koji vjeruje u mene ne ostane u tami. I čuje li ko moje riječi, a ne drži ih, ja ga ne sudim, jer ne dođe ovdje osuditi svijet, nego svijet spasiti. Ko mene odbacuje i ne prima mojih riječi, ima svoga suca. Riječ koju sam zborio, ona će mu suditi u posljednji dan. Jer ja nisam zborio sam od sebe, nego onaj koji me poslao, Otac, on mi je dao zapovijed šta da rečem, šta da prozborim. I znam da je njegova zapovijed život vječni. Što god ja dakle zborim, zborim onako kao što mi je Otac rekao.